Jel znate kako različite boje lasera utječu na ljudsko tkivo? Ja imam ova 3 različita lasera, crveni, zeleni i plavi. I sad ako pogledamo ovo tu, znači plavi nam je na nekih 450 nanometara, zeleni nam je tu na 532 nanometara, to je zanimljiva frekvencija, i crveni nam dolazi tu negdje u ovom spektru oko 650 nanometara. Ako uzmem plavi laser i posvjetlim ga u prst, on se apsorbira u koži i ne prolazi kroz moje tkivo. Zapravo jako sličnu stvar radi i zeleni, on malo više prolazi, ali crveni laser, on je potpuno drugačiji. S njim ja mogu doslovno vidjeti kroz svoju kožu i on radi takozvani scattering kroz ljudsko tkivo. Infracrveni pali sve živo ispred sebe, samo ja tu svjetlost zapravo ne mogu vidjeti sa svojim očima. Ja na ovaj mogu staviti svoju ruku, ja ovu svjetlost praktički niti ne osjetim. Kad bi ona sad bila plava, kao što je ovaj jedan laser, ona bi meni napravila opekline 2. stupnja, ali infracrvena svjetlost prolazi kroz moje tkivo i ja nju više manje niti ne osjetim. Najveća opasnost je od toga da mi zraka uđe u oko i da me oslijepi, ali ne i da prođe kroz moje tkivo, jer ja sam za tu zraku više manje nevidljiv. Ako vam se ovo svidlo, dajte like ovo ono, pa vidimo se u idućem videu kad ću uzeti puno veći laser od ovoga, a ovo je, mislim da 13 W laser.